Od kad su došli u zoo grada na Dravi, merkati su među njegovim najpopularnijim stanarima. Malene afričke životinjice svojim izgledom, ponašanjem i simpatičnošću najviše privlače najmlađe, a koji su danas u okviru ljetne škole u zoovrtu imali priliku merkatima pripremiti i doručak. Što si naučila, što ćete sad praviti za jest? Što jedu merkati? Crve. Što ti misliš o tome što ti merkati? Je li crve, je li to bljak ili je to kul? Kul. Naravno, ne bi to bila ljetna škola da se nije i nešto naučilo o ovim bićima. Znam da su male životinje, da kopaju po zemlji, da su vrlo radoznale, da vole jesti crve. Maleni polaznici na ljetnoj školi u zoovrtu imali su priliku naučiti više i o drugim životinjama koje vrt zovu domom, ali što se smije, a što ne smije s njima raditi. Što se treba znati o životinjama u zoološkom vrtu? Da su opasne, da se ne smiju hraniti, pa mogu dobiti bolest, pa onda mogu prenijeti na druge ljude. Ljetna škola u zoovrtu vratila se nakon poduže stanke zbog pandemije koronavirusa. Ona je još uvijek prisutna, tako da je smanjeni broj polaznika na 20. Prvi dan bio je posvećen merkatima, a u danima koji slijede polaznici ljetne škole imat će priliku praviti igračke za jelene aksise, postavljati bazenčiće s vodom i voćem za čimpanze, te pripremati ukusne zalogaje za rakune. Tijekom sljedeća dva tjedna, danas je evo prvi dan, učit ćemo puno o pticama, vodozemcima, sisavcima, ribama i vjerujem da će mališani steći sva potrebna iskustva, sva znanja o divljim životinjama. Naravno, najviše će naučiti kroz rad i kroz igru, jer tako doista najbolje se nauči. Kako je broj polaznika u ljetnoj školi ograničen, gotovo sve radionice su već popunjene, no zainteresirani roditelji ipak mogu provjeriti ima li još koje slobodno mjesto. Cijena ulaznice je 20 kuna.